jedan projekt koji pokazuje na više razina kako se može istovremeno i očuvati okoliš i pristupiti odgovornom poslovanju, što je dokazao hotelijerski sektor i svi naši partneri koji su uključeni u ovo, od Kemijsko-tehnološkog fakulteta, Akademije umjetničke, naših distributera, svi imaju toliko zaslugu u ovome. Ja se nadam da ovaj projekt početak, on će imati svoj nastavak, imat ćemo još puno projekata ovakvih i nadam se da ćemo proširiti ovu priču i na Hrvatsku, ali i šire. I evo, ne znam šta bi više rekla, ovo mi onako ulijeva nadu da u stvari i u Hrvatskoj se može dogoditi jedan održiv i jedan odgovoran društveni razvoj koji će uključiti sve građane u sve segmente društva. Za nas je ovo prije svega jedan humani poziv i naš odaziv tom pozivu koji nam predstavlja pomoć široj zajednici, pomoć ljudima kojima je to najviše potrebno, koji nažalost ne mogu naći posao kao ostali ljudi bez poteškoća. Siguran sam da sapun kojega ćemo koristiti će oprati naše ruke, ali hoće li oprati našu savjest prema tima kojima smo zapostavili. Pitanje je koje će vjerojatno ovakav i slični projekti koji će se po ovome modelu, zahvaljujući sjajnome trudi Ante Raosa i dragih ljudi koje je okupio oko sebe, ubrzo početi događati u svim krajevima Republike Hrvatske. Ovaj mali pogon koji zapošljava 6 ljudi je prvi korak, ali svaki put koji traje i miljama počinje sa tim prvim korakom. Ovo je jedan čvrst, snažan, dobar korak. Ja sam se danas osvjedočio u to i nadam se da će osjećaj koje su svih nas danas zaokupili dugo ostati ne samo kao jedna ugoda, nego kao i podsjetnik i zalog da se svakog dana prisjetimo onih kojima je potrebno dati prigodu i šansu i da će nam svima zapravo popraviti ne samo dan, nego i život.